Vlatka će nam danas demonstrirati ono što ja mislim. Zato što je tako teško vježbati i pričati. Evo, ako smo spremni, sjestit ćemo. Prekrižiti noge, otvoriti dlanove, zatvoriti oči. Omekšati lice. I uzet ćemo nekoliko udaha na nos, izdaha na usta. Dok ne osvijestimo da smo otpustili sve za ostatke današnjeg dana. Dok ne osjetimo da smo potpuno prisutni. Da osjećamo dodirne točke s podom. Osjećamo kako nas udah širi u prsnom košu. Osjećamo kako lagano širimo osmijeh na gornjem nefusu. I na taj način umekšamo sve mišiće lica. Nađemo mali osmijeh u putovima očiju, u putovima usana. I osvijesti dah u nosnicama. Osjeti kako s udahom te zrak prolazi, osjeti šta mu se događa i osjeti na koji način mu mijenjaju kvalitetu. Sa izdahom samo primijeti taj tok života stvaranja, održavanja, uništavanje i ponovno građanje. Uzet ćemo veliki udah u prsni koš, raširiti sva rebra, sve mišiće između rebara, lopatice, sve mišiće na gornjim leđima. I sa sljedećih nekoliko udaha osjetiti tu ekspanziju u prsima, u svijesti. Ako sa svakim udahom dobivaš još malo više prostora, ako sa svakim udahom dobivaš tu priliku za nešto novo, sa sljedećim izdahom mekano opusti ramena, laktove, šake, dlanove, sve prste na rukama. Onda zamisli kao da imaš malu končić na vrhu glave za koju te neko vuče sa udahom, kao da si lutka na koncu. I rasteš kroz vrh glave bez ikakvog napora, kao da neka druga sila povlači tu vlastitu glavu prema gore. I tvoja kralježnica isto sa svakim udahom ide veselo prema gore. Ima još prostora između kralježaka, još prostora cijelim prsima i u stražnoj strani vrata. I sa svakim udahom dobivaš prostor. Sa izdahom mekano opusti stomak. Opusti stomak da slobodno se kreće u vlastitom ritmu. Opusti stomak da ima svoj mekan udah i mekan izdah. I dozvoli se na trenutak da prestaneš biti opterećen svim vanjskim. Da samo opustiš stomak, da bude potpuno prirodan. I kaže se da kad opustimo stomak, puštamo naše emocije, oni da izađu na površinu. To je onaj trenutak u danu, kad želimo vidjeti šta se događa unutar nas. Ovo je onaj trenutak kad smo uzeli pauzu. I sa sljedećim izdahom pusti bedra da se rastope po podu. I gležnjeve, i stopala, i cijelu površinu stopala. I s udahom nešto te vuče za glavu, ti rastiš. Sa izdahom mekano pusti s jednu kosti da propadne još dublje. I sa svakim udahom izduži prostor između vrha glave i sjedne kosti. I sjeti još jedno mekano lice, mali osmijeh na gornjem nepcu.
Mali osmih u putovima očiju, u putovima usana. I da lagano produbi dah. Nađi lagani zvuk uđa daha. Kao da radiš kroz noc. Sjeti taj povjetarac u grlu. Sjeti kao da šapućeš sam u sebi i svima oko sebe. Nešto mekano i nježnost i uđe ga. Sa sljedećim izdahom polako nađi mula bandu. Aktiviraj dno zdjelice. Lagano stisni kegele. Lagano stisni trbušne mišiće. I polako svaki udah uzmi od dna zdjelice do vrha glave. Svaki izdah vrati od vrha glave do dna zdjelice. Nemamo pauzu između udaha i izdaha. Samo lagano vozi taj dah sa udahom gore. Jede si još višnji. Sa izdahom spuštaš dolje i puštaš jednu kosti da bude teški. Mali osmih i dalje tu. Slopit ćemo ruke ispred srca. Poslušat ćemo srce kako puca. Na trenutak ćemo zastati sa tim ritmom. S ritmom života unutar sebe. I pozdravit ćemo život u nama. Inači zahvalnost za sva iskustva koja su nas dovela do ovdje. Inači zahvalnost za ovo tijelo koje imamo. Inači zahvalnost za sve što sebi posvećujemo. Vremena, volje, entuzijazma i strasti. I kad sebi posvetimo sve to, puno, puno više vraćamo svijet. Intonirat ćemo jednu mantru om, otvori izdah, i dugački udah. Nastavi disati samo, osjeti vibraciju mantru u svakoj svojoj stanici. I onda ponovno vrati se u pažnju na uđaj dah, na aktivnu zdjelicu, na aktivnu mulabandu, na mali osmih na gornjem nepcu i zatvorenih očiju, na udah, ruke gore. Raširi krila, izduži ruke gore, s jedne kosti dolje, ispleti prste. I još se malo izvuci, još jedan udah, izduži. I izdah, spustit ćemo ruke dolje. Sa udahom otvorimo oči i izdahom. I udah nas diže gore. I izdah samo sliči. Palčevi skupa, pete lagano odvojene. Tvori ramena, izrasti, izduži stražnu stranu vrata. I udah ruke gore, pogled gore, mekano lice. I izdah u pretklon. Pulsiramo triput na udah. Otvori srce, na izdah spusti dolje. I opet na udah, izvuci se naprijed, uključi noge, izdah, spusti dolje. I još jedan udah, izduži i izdah, koljena, prsa, brada, mekano u vodu. U tri kobre, na udah, otvori srce, na izdah, spusti dolje. I opet, udah, polako, izduži leđe, izduži brada. Izdah, spusti dolje. I još jedna. Udah, otvori se, daj si prostora. Izdah, kroz sve četiri. Upsa, prema dolje. Nađi dah i polako pokreni tijelo. I osjeti cijelu površinu stopala. Sve prste na nogama. Sjeti kako su danas kukovi, kako su danas ramena. Vidiš šta bi tijelo htjelo danas, kako
Kakvom valu bi se kretalo? Daj si još malo vremena, još par dahova. Istraži. I onda spusti čvrsto dlanom pod. I udah visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed do dlana. Na udah otvori srce. Na izdah spusti dolje. I rolamo na udah, visoko gore. I ruke gore, i skroz narasti. Izdah, samo stisni, lagano težinu na pet. I udah, ruke gore, otvori srce i rasti do stropa. Izdah, u pretklon, naprijed i dolje. I udah, hvala kralježnici, raširi ramena. I izdah, četurangeli, koljeno, prsa, brada, dolje. Udah te vodi, otvaranje srca, pas gore ili kobra. I izdah, pas dolje. Nađi dah, osjeti da težina tijela na korijenu kaži prsta, na korijenu palca. I lagano digni se nožne prste od poda, osjeti čvrste noge kako guraju pod. Još malo izduži leđa, još malo izduži noge. I sad nađi mula bandu, osvijesti dno zdjelice, lagano pritisni pukom kralježnicu. Izduži se jedne kosti, još gore ude. Ovdje je izdah i na udah dignemo se visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed do dlanova, prebaci težinu na ruke. I onda spusti pete i udah, hvalu kralježnici. Izdah, spusti u pod. I ravnih leđa, udah, digni visoko, izrasti, podvuci zdjelicu. Izdah, samo i udah, ruke gore. Tvoji srce, nađi osmih, izdah, upred. Udah, hvalu kralježnici, mekano lice, izdah, čaturanga. Ili neka modifikacija. Udah, otvori srce i izdah, pas dolje. Desna noga gore na udah. Stopalo je aktivno, kukovi paralelni, mali prozgleda prema dolje. Nađi dah i samo osjeti šta se promijenilo, na koji način i kakav je sad osjećaj u leđima, u nogama, u stomaku, da li je težina tijela i dalje na korijenu kaži prsta. Istraži da li možeš izdužiti još malo tu desnu nogu, možda još malo lijevu nogu, sjeti pazuhe, zagrli se lopaticama, još jedan udah i izdah spusti u pod. Lijeva noga, gore, kukovi paralelni, mali prozgleda prema dolje, izduži ruke, gurni se od pola. Sjeti da glava visi i sad malo jezik van. To je najbolji dio. Izduži nogu i ovu koja je u zraku i ovu koja je na podu. Pazi da dah ide i dalje od zdjelice do vrha glave s udahom, od vrha glave do zdjelice s izdahom. I sa sljedećim izdahom spusti nogu u pod. I udah visoko na nožne prste. I izdah, šeći naprijed. Prebaci težinu na dlanove. I onda spusti pete. I udah, hvalu kralježnici. I izdah, spusti dolje. I ravnih leđa. Udah, digni visoko, izduži. I izdah, stavljaj. I opet udah. Otvori srce, raširi krila na leđima i izdah, upet. Udah, otvoreno srce, izduži vrat i izdah, čaturanga, čvrsta bedra, čvrste noge. Udah, pas gore, izvuci se naprijed i izdah, pas dolje. Desna noga ide gore na udah. Aktivno stopalo desne noge, gura stopalo od sebe i onda položi desnu ruku na leđa. Desna ruka se odmara na leđa. Čeljust je mekana, ne radimo asane sa licem. Još malo odgurnemo lijevom nogom pod. Šedan udaj, polako izdah, vrati ruku, vrati nogu i udah u sklep. Izdah na lijevi dlan, rub lijevog stopala, desna ruka gore.
Izvuci još jedan udah, kada ćeš staknuti gore strop i izdah, chaturanga ili neka modifikacija. Udah, otvori srce i izdah, adho mukha. I lijeva noga, gore, čvrsta noga, čvrsti stomak će ti pomoći da odmoriš lijevu ruku na leđima i da ostaneš u ravnoteži. Ako padneš, samo se vratiš i na dana kad je to lakše i na dana kad su nam bali. Nije važno. Ono što je važno je da budeš sad i ovdje sa svojim dahom. I sa svim mislima koje se pojavljuju. Izdah, vrati nogu, vrati ruku. Udah, sklek. Izdah, na desnu dlanu, desnog stopala. Lijeva ruka, visoko, izduži. Još jedan udah. Izdah, ili chaturanga, ili pas prema dolje. Udah, pas gore, otvori srce. I izdah, adho mukha svanasana, pas dolje. Nađi dah i izduži se. Guramo s jedne kosti visoko, visoko, visoko gore. Aktiviramo bedra, lagano povučemo rebra prema unutra. Probamo sa vanjskim rubom stopala gurat prostirku prema vanju. Lice je mekano, još jednom jezik van. I onda visoko na nožne prste na ude. Na izdah šećeš naprijed, izdužiš se, uživaš ovdje. I onda spustiš pete i sljedeći udah, otvorimo srce. I izdah, spusti dolje u pretklon, savi koljena, utkatasana, udah, pulsirat ćemo. I izdah, otpusti, možeš ispreplest ruke iza leđa. I opet, utkatasana, udah. I izdah, isprepleti ili samo otpusti dolje. I još jedan, utkatasana, udah. I sama stiti. Utkatasana, samo jedna, na udah. Izdah, duboko u pretklon. Udah, hvala u kralježnici, aktivne noge, izdah, chaturanga. Pas gore, udah. I izdah, adho mukha. Desna noga ide gore na udah. Savit ćemo koljeno, otvorit ćemo desni. S udahom pogledamo u stopalo i izdah koljeno čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za visoki lunge. Udah, digni visoko gore. Isprepleti ruke iza leđa i iza. Udahom otvori srce jedan put i izdah ruke u pod. Koljeno na prsa, udah i izdah chaturanga. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. I odmah lijeva noga ide gore na udah. Savi koljeno, otvori kuk. Sa udahom pogledaš u stopalo i izdah koljeno čelo. Pogled naprijed kuda i stopalo u pod za visoki lanč. I uvijek, digni gore. Sa izdahom ispred pleci. Udahom otvori i izdah ruke pod. Koljeno na prsa, osreš na udah i izdah, chaturanga. Petama nazad, tako je, udah, otvori srce i izdah, adho mukha, pas prema dolje. Mali osmih na lice. Kad god trebate, izdah na usta. I uvijek se trudiš da imaš čvrste noge, aktivan stomak. Puno prostora između lopatica. Uvijek se probate za grlica lopatica. Znači ova linija ovdje treba ići skroz prema dolje. I udah visoko na nožne prste. I izdah šeći naprijed. I udah otvori srce. I izdah spusti dolje. Utkatasana, pulsiramo je ponovno na udah. Digni gore. Na izdah, isprepleti ili samo otpusti. I opet, utkatasana, udah. Izdah, isprepleti ili otpusti. I još jedan put,
Utkatasana osmijeh i samasti. I utkatasana udah. Ko da sjedeš na stolicu. Izdah u pretklon. Udah otvoreno srce. Izdah chaturanga. Udah pas gore. Izdah pas dolje. Desna noga ponovno. Udah visoko. Savi koljeno, otvori desno. Udahom pogledaj u stopalo. Izdah koljeno čelo. Pogled naprijed. Udah i stopalo u pod za ratnika. Jedan. Udah. Dižemo ruke visoko. Izdah, torzo je paralelan s podom. Zvuci ruke udah. I izdah, ruke u pod. Koljeno na prsa udah. I izdah, chaturanga. Udah, pas gore. I izdah, pas dolje. Visoko na nožne prste, jedan da. I spusti čvrsto petu. I lijeva noga, ide gore u. Savi koljeno, tvori. Udah, pogled stopalo. Izdah, koljeno čelo. Pogled naprijed, udah. I stopalo u pod za ratnika. Jedan, udah. Zvuci se gore. Izdah, torzo daleko naprijed. Ruke natrag, pa naprijed. To je okej. Okay. I ruke u pod. Koljeno na prsa, udah, super. Izdah, chaturanga. Udah, otvori srce. I izdah, Adho Mukha. Glava visi, glava ima 3000 kila, noge su čvrste. Mali osmih je na licu stalno. I zamisliš kao da te nešto povlači prema natrag i prema gore. Upravi puno mjesta između ramena. I udah visoko na nožne prste. I izdah šeći naprijed. I udah hvalu kralježnici. I izdah spusti dolje. Utkatasana, udar, osmih na lice i sreća. Izdah, otpusti dolje, šta bi mi bez utkatasane. I opet, još dva put, udah, utkatasana, otvori ramena. Izdah, otpusti. I još jedan put, utkatasana, osmijeh i samastiti. I još jedan put, utkatasana, udar. I izdah u pretklon. Udah otvoreno srce. I izdah chaturanga. Udah pas gore. I izdah pas dolje. Desna noga visoko udah. Savi koljeno otvori desni kuk. Udah pogled stopalo. Izdah koljeno čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za ratnika dva. Udah, raširi. I bočni ratnik, izdah, protegni. Ratnik dva izduži, udah i izdah, ruke u pod. Povjetrenja čatako je. Koljeno na prsa, udah i chaturanga izdah. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Visoko na nožne prste, jedan da. I onda spustiš pete i ljeva noga, ide udah, visoko. Savi koljeno otvori, pogled u stopalo, otvori srce i izdah koljeno čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za ratnika dva. Udah, dižem visoko. Izdah, protegni bočni ratnik. Ratnik dva izduži, udah i izdah ruke u pod. Koljeno na prsa i izdah, chaturanga ili neka modifikacija, udah, tvoje srce i izdah, pas dolje. Kad god vam treba izdah na usta,
Spustit ćemo laktu i donju pod. Jel smijemo? Umorili smo Vlatku već. Srećno, Vlatka, svašta može, pa može i ovo. Znači, ovdje želimo da su podlaktice paralelne, odnosno da su laktovi točno ispod ramena, da su dlanovi u širini laktova. Glava i dalje visi, guramo se cijelom podlakticom od poda i primijetimo kakve su nam misli došle o našoj učiteljici pogotovo. Ovdje svi misle uvijek na mene. Baš je slatko. Sjedan udah i polako spusti koljena u dolje. Izdah, da. Provuci ruke naprijed za Anahata Asana. Ovdje ćemo uzeti par udaha i izdaha. Ovo je aktivni položaj u kojem sa svakim udahom guramo s jedne kosti gore, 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 gore. Sa svakim izdahom pustimo gravitaciju da potegne prsni koš prema dolje. Ako želite malo ekstra izazova, možete odignuti cijelu površinu ruke i stopala od poda. Da. I onda to izgleda ovako prekrasno. Znači izgleda. Ali to nije važno. Ono što je važno je unutarnji osjećaj koji je fantastičan. Ja lagano sad zavidim. Možete dignuti bradu od poda pa će vam biti još zanimljivije u životu. Nađi dah ovdje. I polako izdah, spustimo noge. Aktiviramo dlanove. Na sve četiri se popnemo. I polako vratimo u sat prema dole. Nije strašno. Da. Desna noga visoko udah. Još jednom savijemo koljeno, otvorimo desno. S udahom pogledamo u stopalo i ostanemo kratko ovdje. Dovest ćemo stopalo još malo bliže glavi. I samo sjesti šta bi ti pasalo. Da li da možda pogledaš malo više u gore, malo više u desno. Prebaciš težinu tijela. I stegni cijelu desnu stranu tijela kako god ti paše i uzmiš jedan udah i izdah koljeno čelo na. Pogled naprijed udah i stopalo u pod za visoki lanč. I sa udahom dignemo visoki lanč. Zaokružimo rukama tako da nam mali prsti budu prema unutra. Samo ovo. Tako. I onda raširimo ramena, raširimo lopatice. Nađemo mekano nepce, mali osmijeh, izdužimo ruke i guramo lijevu petu prema nazad. Sjetimo kako imamo puno prostora u rebrima, puno prostora u vratu, čeljust mekano. I sad s izdahom laktovi dolje za kaktus. Slavni položaj kaktusa. Guramo lopatice prema dolje, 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 dolje. I sad ćemo malo okrenuti podlaktice prema nazad. Lagano možemo usmjeriti pogled u gore. I sa svakim izdahom guraš lopatice dolje, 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 dolje. Srce gore, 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 gore. Izdužiš vrat, nađiš osmijeh. Jedan udar i izdah ruke u pol. Koljeno na prsa udar i izdah čaturanga. Udah pas gore i izdah pas dolje. Visoko na nožne prste i ostani malo. Možeš staviti koljena ako ti paše, možeš približiti rebra bedrima. Baš i stegni, nađi mjesta u cijeloj kralježnici. I u nogama, i u rukama, i u pazusima, i u stopalima, osjeti si deset prsti na podu. I sa sljedećim izdahom spustimo pete dolje i lijeva noga visoko na uvijek. Savi koljeno, otvori, izduži lijevu stranu tijela i onda pogledaj preko desnog ramena u stopalo. I dovedi stopalo što bliže glavi. Ovdje možete eksperimentirati, malo pomaknuti položaj, vidjeti šta bi vam pasalo, kako bi ta noga možda došla bliže ili ima neki položaj gdje osjećaš to možda malo
ljepše, jače, zanimljivije. Imaš svašta, je li tako? I polako izdah, koljeno cijelo. I udah pogled naprijed i s izdahom spustimo stopalo u pod za visoki lorenč. I udah dignemo gore. I najprije namjestimo ruke, znači zagrlimo se lopaticama, izdužimo ruke skroz. Kada ćemo taknuti gore strop, raširimo ramena, guramo desnom petom čvrsto natrag i probamo da nam je lijevo bedro paralelno s podom i da su nam kukovi je i da su nam kukovi paralelni. I ne može biti savršeno, draga. Izdužimo ruke sa svakim udakom, raširimo prostor između lopatica. I sa izdahom spustimo laktove dolje za kaktus. Znači, dlanovi su skroz aktivni. Kaktus je moj najdraža položaj. Spustimo lopatice skroz dolje, lagano bradu dignemo gore i onda usmjerimo podlaktice prema nazad. Jel da je dobro? Nađemo dah, nađemo mu avandu, guramo da se petu nadaje. I sa svakim udahom osjećamo kako imamo još malo više prostora u prsima. U svaka stanica dobiva još malo više pažnje. Još jedan udah i izdah. Udah, koljeno na prsa. I izdah, četvranga. Udah, pas gore, znam, nije lako pozirati. Izdah, pas dolje. Svaki izdah je ha. I sad ćemo povući dlanove prema stopalima. Dlanovima šetati prema stopalima. Zakačit ćemo dlanove za laktove. I spustit ćemo glavu dolje, odmoriti malo, uzeti par dahova, možete zaljuljati cijeli torzo, naprijed, natrag, lijevo, desno i malo glavu zaljuljati, osjetiti baš kako visi. Ovdje isto možete uzeti izdah na usta ako vam paše. I sjeti čvrste noge i onda polako, polako prebaciti težinu na prste nožne. I primijeti opet te zanimljive senzacije unutar tijela. I dugačak vdah od mula bande do vrha glave, s udahom od vrha glave do mula bande, s izdahom. I onda polako vratimo ruke u pot. I udahom izdužimo se prema naprijed, val u kralježnici. I sa izdahom šećemo naprijed do psa prema to. Desna noga na sljedeći udah ide visoko. I opet savijemo koljeno, otvorimo desnu kup. Pogledamo u stopalo. I polako dovedemo stopalo na vrh glave. Uvijek isto. Vrh glave, vrh glave. I onda polako, polako, centimetar po centimetar spustimo nogu u pod. Da. Za divljakušu. Tako polako je dosta. Dosta zahtjevan. Izdužimo desnu ruku, pogledamo desni dlan. Izdužimo lijevu nogu i ostanemo još jedan udah. I izdah polako vrati ruku i desna noga ostaje gore. Tronovi pas, tako je. Udah je ovdje i izdah stopalo naprijed za ratnika jedan. Udah, ratnik jedan. Izdah isprepleti ruke iza leđa. I udahom otvorimo srce. I izdah spusti desno rameno, desno koljeno i pogled naprijed. Možda ćete htjeti spustiti zdjelicu još malo niže. Ako hoćete, možete razmaknuti stopala. Pogled je malo prema naprijed. Da. I probajte što čvršće uloviti dlanu. Sa udahom se vratimo gore u ratnika 1, ruke su tu gdje su. Probat ćemo ući u ratnika 3. Skoncentriraš se na jednu točku u koju gledaš ispod sebe i onda polako s udahom uđeš u ratnika 3 i probaš imati tu
šakice, tako je, šakice zajedno. Znači, da, i onda slijedi mali eksperiment, a to je savijemo lijevu nogu i stopalo lijeve noge dovedemo do dlanova. I da li možeš napipat gdje ti je stopalo, napipaš dlanove, tako je. I onda kad uloviš rukama stopalo, nagradiš se tako što se protegiš. Jedan udah i polako izdah, ruke u pod, lijeva noga visoko gore. Da, visoko gore, istegni to. I ovdje si daš oduška, protegneš lijevu nogu gore, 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 gore. Sa sljedećim udahom pogledat ćemo naprijed. Izdah, koljeno, čelo. I onda noga gore, udah. I opet izdah, koljeno, čelo. Ostani tu, pogled naprijed uda i s izdahom provuci nogu naprijed. I sad ide cijeli put. Udah, lijeva noga visoko gore. I izdah, koljeno, čelo i provučiš lijevu nogu daleko naprijed. Jej! I noga visoko gore. Izdah, lijevo stopalo do desno. I udah, hvala kralježnici. Izdah, spustiš dolje, ostani tu. Prošetat ćemo obje ruke u desnu stranu. Natići koliko možemo prema desnu. Pusti glavu da visi, samo se protegi. Noge su ravne i čvrste. Dah je mekan, čeljust je mekana. Protegneš cijelu lijevu stranu torza. I onda sa sljedećim izdahom šećeš u drugu stranu. Prebaciš ruke, koliko ide prema lijevo, paziš da ti stopala ostanu zalijepljena za pod. I opet si daš oduška, daš si prostora sa svakim udahom da još malkice izdužiš prostor između rebara. Da još malkice napraviš mjesta i polako vratimo ruke. Naprijed. I udah, hvala kralježnici. I izdah, čatranja. Udah, pas gore. I izdah, pas gore. Udah, nos, izdah, usta. I lijeva noga ide gore na uru. Stavi koljeno, otvori lijevi. I pogledamo u stopalo. I onda prvo dovedemo stopalo što bliže glavi. I onda polako, polako spustimo stopalo prema podu. Mic po mic po mic po mic. Wow. To je bilo to. I protegnemo se u veličanstvenu divljakušu ili u alping. Desna noga je potpuno ravna ako ide. Guramo pubičnu kost prema gore, pogledamo prema lijevoj ruci, izdužimo lijevu ruku i sa izdahom vratimo dlanu pod i vratimo lijevu nogu gore. Izdužimo udah i izdah, stopalo naprijed za radnika lijeva. Udah, dižemo visko. Sa izdahom ispod pletenja u kidaleća. Ovdje ostanemo, napravimo mjesta između ramena. Napravimo mjesto između lopatica, guramo vanjski rub desnog stopala u pod i spustimo lijevo rame na lijevo koljeno. Pogled lagano naprijed i sjeti ovo fino zatezanje u gornjih leđa. Pazi da ti desna noga bude ravna i čvrsta. Lice je mekano, čeljust je mekana, jezik vane. U ovom položaju je to posebno zabavno. I onda se polako vratimo u radnika 1. Ruke ostaju gdje su. I pripremimo u svom tempu za radnika 3. Kad ste spremni, znači fiksiramo pogled u jednu točku. I onda prvo nađemo položaj paralelan s podom. I onda polako, kad smo se stabilizirali, savijemo desno koljeno. Dovedemo ga do dlanova, dlanovima ulovimo stopalo i onda se nagradimo jednim lijepim protezanjem.
jedan udah, polako ruke u pod, i desna noga je visoko, perfect. I ovdje si daš oduška, lijepo se izdužiš kroz tu desnu nogu. Umiriš dah. I onda polako sljedeći izdah, koljeno čelo. I udah noga gore, pogled naprijed. I izdah, koljeno čelo. I opet noga gore, pogled naprijed. Izdah, koljeno čelo i ostani. Pogled naprijed. I izdah, odvedeš desnu nogu naprijed. I na udah, dignemo desnu nogu visoko gore. I izdah još jednom koljeno, čelo i odmah da ne naučim. Išlo dva puta. I udah visoko gore, ma neće biti gore, šta ponoviti. I sad spustimo desnu nogu do njebe. I onda ovdje malo odmorimo, zakačit ćemo dlanove u šaku, tako je. I zakačiti ih iza glave. Tako. I pustiti lijepo da glava bude teška. I da ta težina ruku još malo pritisne glavu prema dole. Možete ponovno zagledati torzom ako ide. I samo izdužiti kralježnicu, malo prebaciti težinu na prstiće nožne. Možete i zatvoriti oči ako paše. Samo osjetiti kako se fina toplina razlila po tijelu. Smo napravili puno prostora tamo gdje ga možda nije bilo tako puno. I polako ćemo spustiti ruke dolje i mentalno se pripremiti na bakasan. Znači, možda ćete samo vježbati, a možda ćete je napraviti. Znači, prvo pogled naprijed i dlanovi su za lake dužine od stopa. Savijemo koljena, dovedemo koljena visoko u pazu. I onda pogled je naprijed, više manje nije jako dobro. I onda probamo jedna noga gore, druga noga gore ili obje noge gore ako je taj, ako je takav slučaj. I onda čatvranga ako ide. I ude, otvoreno srce i sa izdahom se svi nađemo suprema dolje. Dahnemo, izdahnemo. Još jednom osjetimo mekanu čeljust, jedan desna noga ide gore na udar. Još jednom stavi koljeno, otvori desnu ruku. I ovaj put samo pogled u stopalo i izdah koljeno čelo. Pogled naprijed udar i stopalo u pod za ratnika. I udar. I uz. Ostani izdah. Otvorit ćemo dlanove prema gore, tako da oslobodimo ramena. I pulsirat ćemo rasplesani ratnik na udah gore. I na izdah, vrati ratnik. I opet, udah, izdah. Izdah, vrati. I još jedan udah i ostani malo se protegni. Možete nasloniti levim dlanom na lijevo stopalo i lijevo koljeno na bedro. Mali osmi. I osjeti puno mjesta u desnim nebri. Jedan udar. Izdah vrati ratnika. I s udahom izravnamo desnu nogu. Uvedemo ruku naprijed za tri podnose. I polako spustimo dlan prema desnom gležnju. Ma da, nasloni ruku na gležnju i pogled gore. Desno oko vidi lijevi palac. I sad ćemo još okrenuti dlan prema licu i prebaciti cijelu lijevu ruku preko lijevog uha. I možda pustimo i glavu da padne. Čvrsto guramo stopalima pojas. I udah ruka visoko gore. I izdah polako pogled u pod i obje ruke. Pod niski lanč, prođemo na jedan udah, usjetimo prepone i iza koljena prsa brada, meka dolje. Idemo u tri kobre.
Na udah otvori srce i pogledaj u desnu petu. Izdah, spusti. I udah, dignu gore i pogledaj u lijevu petu. Izdah, spusti gore. I sad jedan udah gore, pogled nos. I polako, izdah i kroz sve četiri. Ups, da sad vrijeme da spustimo laktove dolje. Može. Spustit ćemo još jednom laktove dolje, podlaktiti cijelo u pod. I ovaj put ćemo pogledati u dlanove. Prošetat, znači dignut se visoko na nožne prste. Prošetat nogama prema licu. Odizat ćemo jednu po jednu nogu, znači desna noga gore na udar. I osvijesti je. Znači dah i popni se na vrhove prste u lijeve noge. I onda polako otpusti. To smo isprobali. Da vidimo drugu nogu. Lijeva noga ide gore na udah. Ravna ko strijela. Podignemo se visoko na nožne prste desne noge. I onda odlučimo da li ćemo kroz ovu stranu dignuti ovu nogu skroz do gore. Ili je ona strana na kojoj smo bili malo prije možda nam draža. Znači, dah, nemojte skakati previše u ovaj položaj. Probaj staviti koljena i pogledati gore. Glavu gore. Mati. Još, pogled gore. I kad imate doma isto jednu učiteljicu joge, da vas malo pripazi, možete raditi i ovo. I polako izdah, vrati noge natrag. I spusti dolje u položaj djeteta. Malo odahni. Nađi dah i ovdje uzmi udah u bubrege. Znači cijeli centralni dio leđa. I pusti da se svi organi razviju po podu. Pusti sjedne kosti da budu teške. Lice da bude potpuno meka. U trenucima kad se predajemo gravitaciji, mi zapravo dozvoljavamo nekoj drugoj sili da radi umjesto nas. Vidi da li imaš time problema ili si dovoljno umoran da pustiš neku drugu silu da radi umjesto tebe. Sa sljedećim udahom dignut ćemo pogled gore i onda ćemo se dignuti na koljena. I udah, ruke visoko, visoko, visoko. Možemo ponovno istjetno s prste, izvući ramena gore, otvoriti ramena. I onda polako, polako krenuti pogledom gore. I sad želiš srce gurat gore, gore, gore. Rukama ići možda dijagonalno. Vidi šta ti paše i pazi da te apsolutno ne bole ni minimalno. Znači, izvuci se kroz cijele ruke. I udah, vrati visoko gore. Izdah, dlanovi na zdjelicu. I s udahom otvori srce. I onda još jedan put izdahom spajaš laktove, guraš srce visoko. Izdužiš tražnu stranu vrata. I onda možda uloviš pete i povučiš pete prema gore. Možda. Nije nužno, nije strašno važno. Mekši čeljus, nađi osmijeh, proširi ramena i sjeti kako čvrsto guraš sa svih 10 nožnih prstiju. I udah, ruke visoko gore. I izdah, dlanovi naprijed za sve četiri. I udah, upsa prema dole. Lijeva noga će ići gore na udah. Stavi koljeno, otvori. Sa udahom samo pogledamo stopalo. Izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed. Stopalo u pod za ratnika. Na udah, divnicu. Na izdah, spusti ramena. Možete otvoriti dlanove.
I osjeti kako su oba stopala čvrsta i aktivna. I onda polako rasplesni vratnik na ovu, izvuci gore, na izdah vrati vratnika dva. I ovdje, udah, izduži jako ruke, izdah vrati vratnika dva. I još jedan, udah, izduži i ostaje. I protegni. Znači desnom rukom se možete malo oduprijeti od desnog bedra ili desnog gležnja ili desnog čega god bi god već da jeste. Pogled je gore, otvaraš cijelu lijevu stranu rebara. I sjećaš kako imaš još više prostora u prsnoj košu. Jedan udah, polako na izdah, vrati ratnika, pa. Na udah izravnamo lijevu nogu, odvedemo lijevu ruku naprijed, naprijed i spustimo dolje zatim po nas. Naslonimo se na lijevi gležanj i najprije dignemo desnu ruku gore, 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 gore. Izvučemo. Lijevo oko vidi desni palac. I onda polako okrenemo dlan prema licu i prebacimo ruku preko desnog uha. Pustimo glavu da padne i osjetimo kako je to aktiviralo još nešto fino u gornje dijelo kralježnice. Iskoristimo trenutak da osjetimo stabilnost ovog položaja. Da osjetimo čvrste noge kako guraju u podlogu. I udah ruka visoko. Ostani izdah. Na udah popet ćemo se gore i zatvorit ćemo lijevo stopalo. Udah je ovdje, sa izdahom krenemo tijelom naprijed. Spustit ćemo lijevi dlan ispred lica, desna ruka ide gore i pogled za desni dlan. Vratimo lijevi kuk lagano prema gore. I osjetimo finu rotaciju u centru kralja. Mali osmijeh. Najgore je prošlo. Ili nije, to će ovdje. Izdah vrati desni dlan u pod. I lijeva ruka ide visoko gore. I protegni. Čvrste noge, kukovi žele biti paralelni. I šta su vam kukovi paralelni, to će vam veća senzacija se događati. Točno u centru. I polako još jedan udar. Izdah, spustimo. Šetat ćemo sa oba dlana prema tamo, prema nogama, prema centru. I onda možda spustimo vrh glave dolje u pod. Možda. Glava će spustiti. Ja ne sumnjam u nju nikad. I sad odavde možete ili tu ostati ili probati ući u stojnu glavu. Stojna glavi ćete ući sa širokim nogama. Ja i ne moram pomagati, kao pomažem. Možete ostati tu i onda možeš ponovno raširiti noge u špagu. Ako ste ovdje stabilni i sigurni, kad raširite na ovaj način noge u špagu, to vam dodaje još malo zanimljivih senzacija u tijelu. I sad ćemo koljena spustiti na laktove. I ostati u pripremi za stojnu glavu. I probat ćemo se sad dignuti u bakasanu više onako fore radi. Možda uspijemo, možda ne uspijemo, to je više bilo, evo, spontani test. Jej! Bravo! Super, ispustit ćemo se dolje na koljena. Super, hvala ti. I sudakom ćemo se još jednom dignuti. Na koljena dignut ćemo ruke još jedan put gore.
I onda ćemo desnom rukom uhvatiti lijevo zapešće i otići malkice u desnu stranu. Guraj stopalima pod i stopala ti samo služe za čvrsti osnovac. Ovo je opet, napravimo puno prostora u bočnoj strani. I na udah vratimo visoko gore. I sa izdahom prebacimo druga ruka, hvata drugo zapešće. Okrenemo u drugu stranu. Mali osmijeh. Mekano čelo. Protegnemo cijeli desnu pažu. I udah dignemo visoko gore. Spustimo na sve četiri. Dignut ćemo desnu nogu ravno i paralelno od poda. I lijevu ruku. Lijevu ruku tako. Dalje. I protegni. Znači danas tražimo prostora. Tražimo još mjesta u tijelu. I onda možda lijeva ruka uhvati desni leđa. I opet se fino protegneš. Kao već jedan put danas. Ali bolje. Malo stabilnije. Jedan udar. I izdah polako oslobodi. Spusti ruku, spusti nogu. I na kratko samo uđi u sklep. Znači samo izravnamo noge. Tako zvani. I ostavimo. Nakon striješimo prostor između lopatica. Tako. I razmišljamo o tome kako zapravo ovdje imamo, ko da imamo grbicu nam je osjećaj. Ali zapravo tek kad dobijemo tu grbicu, znači da smo aktivirali stomak. Kako spada. Guramo pete natrag. Još jedan udah samo i spustimo koljena dolje u pod i onda lijeva noga ide daleko natrag i desna ruka ide daleko naprijed. I samo protegni. Čvrsto guraj desnim stopalom pod. I osjeti kako svi nožni prsti desne noge guraju prema dolje. Aktiviraj stomak. Nađi mali osmijeh i onda probaj vidjeti da li želiš uloviti ležanj. I protegnice. Znači ovdje se doslovno dajemo oduška, u smislu da guramo stopalo od sebe i da puštamo da stopalo povuče ruku. Istovremeno rukom baš ne damo da ode skroz gdje bi htjelo, nego nađemo lijepu igru suprotnih sila. Još jedan udar i zakrupio pod i lezi dole pod puške. Oh, napokon. Evo, odmorit ćemo cijelo na dlanovima, malo se ljulja tijelo, lijevo desno. Čak i najveći ratnici vole taj pod. I onda ćemo zalijepiti pubičnu kost na pod i prebaciti srce malo naprijed. Dobiti ovdje mjesta. Da. To se ne vidi izvana, znači puno. Pogledat ćemo naprijed, stavit ćemo koljena i dohvatit ćemo ruka. Probat ćemo isprepliti prste. Ne znam da možeš, vjerojatno ti to možeš. Stvarno se drugačiji osjećaj ako možeš. I sa udahom odgurnemo stopala od sebe. I raširi ramena. Vrati ramena u normalnom položaju. Kako ti sad zavidim. Kod ovog položaja trudite se uvijek imati spojene prste na nogama, a ako ide i spojene pete. Znači da ne radi sa čelom. To je uvijek čelašana. Čelašana i čeljustašana. I polako otpusti to je. Dlan na dlan, ćemo na dlan malo odmori, zaljuljaj. I napravit ćemo to još jedno. Ovaj put ćemo ići na bok. Znači, polako dohvatiš gležnjeve, spojiš stopala
ne moraš sad isprepiti ruke i s udahom se dignemo prvo gore, sa izdahom se prebacimo na desni bok. I guramo stopala od sebe, digni glavu od poda i pogledaj gore. Pogledi zapravo preko lijevog ramena u štru. To je neka službena uputa. Možeš i približiti korijena, mislim da je možda neki bolje. I udah vrati gore u centar, hop u centar, yes. I polako na izdah u drugu stranu. Uvijek si možete pomoći rukom, naša vlatka je super moćna, pa može to sve. Možete si pomoći rukom i odgurnuti se od poda. I gure stopala od sebe, od sebe, od sebe. I opet nađi mjesto i uživaj u ovom. I sjeti se da ti ja zavidim. Raširi ramena, nađi mjesto i u vratu. I nađi mjesto u putovima usana. I polako s udahom vrati se visoko gore u centar. Ostani još koji dah, koliko hoćeš ostani još koji dahova. I onda polako spusti dole. Ti se naradila, ti možeš spustiti. I opet stavi ruke ispod čela, malo se odmori, zaljuljaj zjelicom ljevo desno i samo sjeti kako tijelo voli ovo ljuljanje i kako zapravo sjetiš taj pokret cijelo. Da ćemo vam sad opciju, možete se ili okrenuti na leđa ili staviti ruke ispod ramena i napraviti kijasu. Znači, ili chaturanga urdhva mukha adho mukha, pa sjedneš naprijed i legneš na leđa, ili se samo prevrneš i okreneš. I legneš, taj. Strepljat ćemo ruke ispod glave, laktovi su u podu i dovest ćemo koljena pod 90 stupnjeva. Zalijepit ćemo donja leđa za pod i onda ćemo spustiti obje noge u lijevu stranu. Desni lakat je u podu i pogled je za desnim lakatom. Ako vam je ovo super jednostavno, prebacit ćete desno koljeno još malo bliže lijevom laktu. Znači malkice preko i gore. Za finu rotaciju u centru. Te volimo, a danas ih nismo puno radili. Neka na lice, dugačak dah, dah je dalje aktivan. I sa udahom vratimo koljena u centar, paralelno. I s izdahom prebaci koljena u desnu stranu, pogled u lijevo, lijevi lakat za lijevi za pomoć. I onda prebaci, ako ide, lijevu nogu preko desne, za još malo jači osjećaj rotiranja. Opet nađi dugačak dah, samo uvijek primijeti u rotaciji kako je dah drugačiji. Kako je zapravo teško disati dok smo u ovom zgrčenom položaju. Kako su nam svi organi zapravo sad sažmikani. Kad se vratimo u centar, na udah vratimo se u centar, prigrlimo koljeno. Zalijepimo donje leđa za pod. Malo izmisiramo možda leđa u pod. I onda spustimo stopala pored cijednih kostiju. Ići ćemo prvo mali most, a onda u jedan veliki. Na udah dignemo mali most, prepletemo ruke ispod sebe, aktiviramo bedra. Zamislimo kao da ćemo nešto stisnuti između bedara. Čvrsto guramo dlanovi na pod. I probamo dovesti prsnu kost na bradu. Ono što je ovdje ključno su čvrste, čvrste i jake noge. To će nas držati u ovom položaju i dati nam da zapravo otvorimo srce.
I izdah polako spusti dolje. Sad možete ili ponoviti mali most ili ja bih preferirala veliki. Ruke su ispod ramena za veliki most. Prvo s udahom dignemo samo zdjelicu gore. Pa se dignemo na vrh glave. Pa približimo malo laktove, odvedemo ruke još malo prema nogama. Ubacimo ramena unutra i sa udahom možda ispružimo. Odgurujemo se čvrsto od poda, glava visi. Stopala su paralelna i osjećaš i palac u podu i mali prst u podu. I možete se malo zaljuljati, možete odšetati s nogama, izravnati koljena. Možete malo dignuti pogled, malkice eksperimentirati s njima, da spojite malo, približite stopala. Što god vam se sviđa, pogotovo ako ste gipki i imate snage, možete se ovdje zezati na prekrasne načine. Ja neću završiti dok tebi nije dosta, meni je super ovaj gledat. Ok, kad je dosta, spustiti dolje i zagrli dolje. I opet izmasiraj leđa malo u pojac. I onda se zaljuljaj naprijed natrag i sjedni. Spojit ćemo stopala za joni asanu. Znači, noge su u rombu. Izvučemo s jedne kosti, meso sa jedne kosti. S udahom izvučemo ruke gore. I s izdahom samo se pustiš preko. Znači, pasivan položaj. U kojem će se još malkice otvoriti kukovi ako ide. U kojem će se potpuno mekšati. Lice je mekano, možete još jednom za sebe izpustiti jezik, izpustiti čeljust, izdahnuti. I samo opet spustiti malo gravitaciju da radi umjesto nas. Osjetiti kako se svakim izdahom tijelo postaje sve podatnije. I kako se otvara zdjelica, donja leđa, gornja leđa. Kad udahnemo u bubrege, imamo puno prostora u centru leđa. Aktiviramo labanju, još uvijek istu šalasnu. I onda polako, polako, od roga, građa, građa, do ležećeg položaja. Za kratku svijeću. Prebacit ćemo noge preko glave, isprepli prste, postaviti ruke na leđa, dignuti zajedno noge gore, prošetat ćemo rukama prema lopatici i onda možda i zatvorimo oči. Samo osjetimo tijelo. Sjetimo kako svaka stanica uživa u ovom položaju. Sjetimo kako svi organi plešu u ovom položaju. I sjetimo taj tok energije, tok prane unutar nas. To stalno kretanje koje se događa unutar nas. Polako vratimo noge, vrhove prsti u poruč. Možda spustimo koljena pored duši ili na čelo, možda to ponovno spretiti s prsta, ponovno paraš. Nije na polakom droge, granđak, granđak, do ribice. Nalakit ćemo se na laktu, slonice na vrh glavu. Spružiti jako, jako mrtvo prste.
Ovdje svaki izdah na usta, ako vam paše. I želite šta više otvoriti. Rebra. Inači još mjesta u cijelom prostoru košu. I onda kad je dosta, dim glavu, možeš rukama dim glavu, pogledati stopalo. Ispustiti u šavasana. Otvorit ćemo dlanu, na nebu, bedra ćemo otvoriti, pustiti stjelicu, potpuno pustiti. Vizit ćemo tri velike udaha na nos, i sjetit ćemo kako se lice širi u osmi. Kako je ulagan u osmi, kako to ima oči. I sjetit ćemo kako se cijela glava topi u porus. I kako je jezik potpuno opušten od umara se. I grlo je potpuno opušten. I sjeti ključne kosti kako se rastvaraju i tope. I kako se svaki izdah, cijela glava i vrat tonu, duboko i desno rame se rastavlja. Cijela desna ruka, desni lakat. Sjećaš cijeli desni glan. Površinu glana kako pridi. Se izdahom puštaš. Sve prste na desnoj ruci se rastopi u pot. Sa svakim izdahom cijela desna ruka se rastapa u pot. Na ljevo rame. Se topi kao slagolet na suncu. I ljeva nadlaktica i ljevi lakat. I sjećaš površinu cijelu ljevog glana kako pridi. Sa izdahom puštaš sve prste na ljevoj ruci, se rastopi u ponos. Sa svakim izdahom cijela ljeva ruka tone, dugo. I sjećaš sa udahom puno prostora u prstom košu. I sjećaš srce kako puca. Se upustiš da te izdahne i opet uzmiš uravog prsa, pustiš da te izdahne i sjećaš mekan stomak kako se diže i spušta, potpuno mekan, neopterećen, zadovoljan. Svi organi stomaka su mekani, topli. Kada je stomak u gusta topli kućina, koja se razljeva u svim organima, cijelim dunjim međima, cijeloj zdjelici, svim organima zdjelica. I sjećaš kako se sve čvrste strukture zdjelica stapa. I bedra se otvara i topne. I desno koljeno, i desno potkoljenica, desno koljeno se rastapaju u polu. Osjećaš cijelu površinu desnog stopala, sve prste na desnim nozima, sve izdahom rastapaš u polu. Cijelo ljevo bedro se još više otvara, koljeno tone. Potkoljenica se rastavlja, leži iz njome. Cijelo ljevo stopa se prsti na ljevoj nozi sa izdahom tonu tone. I obje noge tonu duboko u polu.
tijelo, zdjelica, stomak, prsa, donje duboko poput, kralježak po kralježak, se rastapaju ispod tebe. I obje ruke tonu, blago tonu. I cijelo tijelo je potpuno mekano. Polako ćemo pokrenuti desno. Kaže, pusti se prste na desnu. Lijevi kaže, pusti se prste na lijevu. Pa prste na desnu stopu. Prste na lijevom stopu. I onda ćemo raširiti osmijeh od duha do duha. I pokrenuti sve mišiće lica u svim smjerima. I onda aktivirati dlanove, pokrenuti cijele dlanove, stopala, cijela stopala, na svim smjerovima i sa udaljice, protegni, izvuci ruke iznad glave. I ovdje uzmi udah uz dugačko tijelo, uz puno prostora, cijelom tijelu. I onda pozovi koljena na prsama. Zagrli koljena na prsima. Pokloni se i zakrivaj. Zagrli se unutra i zvana. Nasmiješi se samom sebi. Osvijesti koja ti je nosnica aktivna i onda se okreni na desno. I sad zamisli da ti je tijelo gusto i toplo. Ovdje je puno meda. Zatvoreni oči, doći ćemo u sljedeću položaj. I pustit ćemo s jedne kosti da imamo 3 milijuna tona. Nešto nas vuče za vrh glave i rast. Cijeli torzo je lagan. Svaki moment. Malo mjesto u prsima, sa izdahom, teške sjedne kosti, teška bedra. I osmije, preko cijelog lica. Uzet ću udah na nos. Slopit ću ruke ispred srca. Još jednom ćemo naći zahvalnost za svaki naš dan, za svaku našu volju, za svu volju, strast i energiju koju poklanjamo sebi i koju kroz sebe poklanjamo svijetu. Naći ćemo i trenutak da pozdravimo život Majke Zemlje. Život u nama i oko nas. U svim oblici. Iskoristit ćemo priliku da zabilježimo ovo stanje tijela, stanje uma. Zapečatimo ga jednom mantrom. I dugački udah.
Parion, sad nas. Hvala, Vladka. Oj, super. Oj, to je kad neko savršeno vježba, to vam tako izgleda.